Tokom decembra i januara cvjeta zigokaktus, decembar ili božićni kaktus. Ovo je biljka koja je u ovom periodu godine najljepša i zato je danas s radošću preporučujemo. Zigokaktus, božićni kaktus, decembar, sve su to nazivi biljke porijeklom iz Afrike koja je nevjerovatno popularna na našim prostorima. Iako joj ime upućuje na zimsko cvjetanje, pupoljki izbacuje od novembra do februara. Tajna uspjeha ove vrste kaktusa krije se prije svega u velikoj otpornosti i cvjetovima koji su tokom tmurnih zimskih dana pravi praznik za oči i dušu. Ne traži specijalne uslove i ne morate biti ekspert da biste svake zime uživali u njegovim vatreno-crvenim ili roze cvjetovima. U prirodi raste kao parazit na drveću brazilskih prašuma, što nam mnogo govori o njegovim potrebama i načinu života. Prilagodljiv je, lako se razmnožava, voli toplo vrijeme i suvlji vazduh. Ono što zaista ne podnosi jeste stalno pomjeranje saksije u koju je posađen, posebno zimi, ali i duboku sjenku jer obožava svjetlo, a odlično podnosi visoke temperature. Ipak ne treba ga izlagati direktnim sunčevim zracima jer mogu oštetiti lišće. Idealno mjesto za zigokaktus jeste sjenovit ugao bez promaje. Biljku treba zalivati na svake 3 nedjelje, ali u vrijeme cvetanja to se mora činiti češće, pritom vodeći računa i o prihranjivanju. Nakon procvjetavanja biljku ostaviti da miruje oko 6 do 8 nedjelja. Sve oštećene članke treba otkinuti kako bi u jeku buđenja prirode kaktus dobio dovoljno prostora za bujanje. Razmnožava se veoma lako zabadanjem članaka u zemlju. Ukoliko božićni kaktus dobije pravu njegu, uzvratit će prelijepim krupnim cvjetovima živih boja. Ova sobna biljka će sigurno oživjeti dom u hladnim zimskim danima.